tu, da ulazi za vas, još malo možete. Može da se još malo lijevo možete da se vidi ovaj natpis tamo. Nama je posebno zadovoljstvo što smo bili u prilici da možemo donirati jedan kontejner za bolnicu za plućne bolesti, jedinu bolnicu te vrste na području Sisačko-moslavačke županije i širega područja, koja je, zahvaljujući i dosadašnjim pomoćima općina Vojnić, Krnjak i čini mi se Gvozd, i praktički niko na području županije ne radi i pruža usluge koje inače ljudima ne bi mogao gotovo niko pružati na području ove županije, nego bi morali ići mnogo dalje od rame. Hvala.